ste, ipak moram to naglasiti, vi ste stranka na vlasti. Vi ništa niste pomogli da bi u Konavlima došao gospodin Linić ili ovaj. Glavna prepreka, glavna prepreka, ovdje investiranje u Konavlima je glavna Republike Hrvatske. Bila ona, bila ova sadašnja, katastrofa dobra. Mi smo u prostornom planu donijeli sa prostorima. Predvidjeli smo gdje će biti golf, gdje će biti ovo, gdje će biti ono. Sve smo to predvidjeli. Dođe investitor, pogleda naše zakone i vraća se nas. Još mu mi platimo ručak. Kad vam ja kažem jednu stvar, da vjetropark je početo 2001. predavanje papira. 2001. Onda možete zamisliti kakva je ta naša administracija.